infrastructure cooperation, PESCO projects. Hrvatska se, ako niste znali, obvezala, odnosno ministar se obvezao u ime Hrvatske kao poslovodstvo bez naloga, dakle nikomu nije dao ovlast za to. Project and countries participating. Ovo je dokument. Air power. France, Greece, Croatia. Prihvaćeno 16. novembra 2021. Interesantno, sve te države koje imaju ili trebaju imati Rafale. Mislim, još nismo pisali te ugovore. Air Systems, opis, press contact, Jean-Noël Ladoa, glasnogovornik stalne francuske misije u NATO. Šta je ovo? Ko je dao odobrenje za ovo? Ja nisam. Hoću sad to reći francuskom predsjedniku, da na to zaboravim. Članak 68 zakona o obrani si pročitajte. Odluku o uključivanju međunarodnog projekta iz stavka 2 ovog članka donosi vlada na prijedlog ministra uz prethodnu suglasnost predsjednika republike. Dakle, ministar koji je etablirani ponavljač i polaznik popravnih ispita će morati na popravni. To mu nije prvi put. Imate pitanje o tome? Jel vam to jasno? Da, Banožić je upravo rekao da ne želi na svojim... Teško, da, apsolutno. Ne, Europsko vijeće je nešto drugo, ovo su sastanci ministara obrane. Dakle, ja od početka, od prvog dana, kao autor tog članka Ustava, autor, ne profesor neki, neka profesorica iz Rijeke ili Zagreba, dužno poštovanje ili iz Osijeka, ja sam čak pisao taj članak Ustava jer mi je došao na odobrenje, nije mogu biti u svojem, bez mene kao vođe tadašnje parlamentarne manjine, opozicije. Dakle, ja znam šta piše, ko Hrvatsku predstavlja, jer sam to pisao. Ali sam od početka to tumačio na način da je to rezervna pozicija, fallback, ukoliko se nešto zakomplicira, kaže u okviru svojih nadležnosti, vlada i predsjednik republike, ne piše premijer, vlada i predsjednik republike, zašto vlada? Zato što Europska unija funkcionira u modelu niza vijeća, pa tako i vijeća za obranu, dakle za zajedničku sigurnost obrambenu politiku. A kako je premijer na čelu te piramide, logično je da premijer predstavlja državu na skoro svim europskim vijećima. Tako je bilo u moje vrijeme, dok sam bio premijer, to Josipović nije osporavao. Volim da se prijatelja da bi ona nekaj, ali na kraju nije nikaj, jer to je naprosto neobično. Mada države to znaju raditi, ja pokušavam biti dosljedan. Ne zato da bi se mogao pred vama pohvaliti, nego zato jer je to država i tu su vrlo osjetljive stvari. I ukoliko bi nekada bilo potrebe, ali ne da odem kao zamjena Plenkoviću na pol sata, nego ako je neka tema isključivo obrambeno sigurnosna, međutim, to do sad nije bio slučaj. Ja sam to, kao što ste rekli sami, tako samo ste to rekli, dakle, naglasio prije nekog vremena, zato jer sam želio upozoriti predsjednika vlade da mu je ministar naprosto nikakav. I da to ne može funkcionirati na takav način i da će mene dovesti u situaciju da se pozivam direktno na Ustav, u kojem jasno piše. Jasno piše ko predstavlja Hrvatsku u Europskom vijeću. To se po svemu sudeći neće dogoditi u ovom slučaju, ali to je upozorenje svima s kakvim amaterom i zlostavljačem zakona imamo posla. Dakle, čovjek je prvo davao besplatno topovnjače. Topovnjače. Besplatno. Protuzakonito. Prešli smo preko toga kao da se dogodilo nije. Onda se ukrcao u Pilatus, koji je borbeni zrakoplov, u kojem su do sada u 20 godina letjeli malobrojni, znate kako? Za paradu. Dakle, mahali. Željka Antunović, Goran Višnjić, Damir Krstićević i to onako, dakle, panoramski oko zračne luke, ne. Šta se ovdje dogodilo? Tip se ukrcao u taksi i otišao u Zagreb. Okej, ali dajte onda dokumentiraj, hoću papire, dakle, hoću pisane tragove, hoću zapovjed načelnika glavnog stožera, kao svaki puta u mom slučaju. Ja sam ovdje sletio jednom helikopterom. Išao sam, dakle, na neki program u Našicama. Vojska me je kao vrhovnog zapovjednika prevezla transportnim helikopterom. I ne jednom. Iza toga postoji zahtjev, protokol, zapovjed načelnika glavnog stožera, jako važno, i flight manifest. Prije leta i nakon leta. Ovdje imamo situaciju za prste polizat. Dakle, imate u kabini, kokpitu, mjesta za dvije osobe, piše Majetić i Horvat. Međutim, Horvat se negdje izvukao. Horvat je neko za kosu izvukao van i u realizaciji piše Banožić. Jel da? Dakle, pokušaj prevare, ali neuspješan. Kao što i njegovo školovanje bilo neuspješno. Što se tiče ovog u Europskoj uniji, dakle, doći na popravni. I to ne na suglasnost, jer ja nisam općinski
pročelnik da udaram pečatom, nego o tome treba razgovarati. Gdje si, šta si, koji cilj? Hoćemo dalje, Bradley, jesmo prestali razgovarati o tome. Dakle, za nekoliko dana će Banožićev potpis o sramote biti na ugovoru o kupovini aviona vrijednih milijardu dolara, eura. Ovdje se počinjemo ponašati kao da nama Francuzi rade neku uslugu. Kao da mi ne istovarujemo ono brdo novaca za nešto što nam treba. Brdo novaca. Šta je sa ostalim stvarima? Dakle, borbena oklopna vozila pješadije, što njima čuva glavu ovdje, su ispala preko noći iz financijskih planova. Bez ikakvog obrazloženja, bez sorry buraz, žao mi je, išta. Dakle, generalima ništa nije rečeno, naprosto nema. Ne za ovu godinu, 22. nego ni za sljedeće dvije godine. Dakle, drugim riječima, to je kao da ne idete kod zubara godine. Kod zubara treba ići jednom godišnje, ono mislim, treba ići češće. Ali odeš kod zubara, pogledaš se zube. Tako se postaje krnjav. Dakle, ne moraš svake godine ono imati najskuplje tretmane. Ali to je naprosto metodičan pristup poslu koji nekim HDZ-ovcima nikako u životu ne ide, jer nisu tako živjeli, nisu se tako školovali. Vidite šta je metodika. Vojska sve piše. Dakle, možeš ti prevariti tako da nestane Horvat. Pa se pojavi Banožić, ali ostao je Banožić. Jer avion nije bio prazan. Mislim da je sve jasno. Ministar Banožić je vlada. Hrvatska država iznad svih. Ne znam gdje je naučio. Vjerojatno na medijskom treningu kod Jane Čuljak. Vjerojatno sad na medijskom treningu gdje uči kako bezočno i cinično lagati pred novinarima, radi to o trošku partije. Ja sam takve vrste usluga razne menažerije i koketnih dama u kinu. To je nestalo kad sam postao premijer, evo nato, da se može kupovati i trgovati u to sve. Ovo nije igrokaz, ovo je grčka drama. Predsjednik, štedite li vi vojne resurse i vas se prozivaju za mjetu, za Albaniju? Meni se govorilo da sam crveni zoka, komunista, da sam neprijatelj Hrvatske, da ne volim ovu zemlju. Što što mi se pregovaralo? Istina? Ili istina? Dakle, ja sam vrhovni zapovjednik. I kad idem, idem transportnim sredstvima uz potpuno sljedivu dokumentaciju. Kako on leti? Ko sitni provincijski tat, koji je bio 20 km od aerodroma u Čačinoj vikendici, dan ranije, jer je saznao od Plenkovića da mora u Zagreb preko kabineta nazvao telefonske žice bruje, ne? I onda se ukrcao u avion, zadnji tren, na prevaru, i zvat ću Plitvice, da vidim koliko je medvjeda iz aviona roknuo sa karabinom na put. Mlađan lovac. Mario Manfred von Richthofen, crveni baron. Odnosno, sivi seljak. Dobro, ako možemo, možda...